trenutno nije ovdje. Tko da kažem da ju je zvao? Agencija. Za novu učiteljicu? U stvari baš smo htjeli razgovarati s vama, neke stvari su se ovdje promijenile. Ne, izgleda da ne trebamo novu privatnu učiteljicu. Htjeli bismo vam zahvaliti za svu pomoć koju ste nam pružili. Da, znam, odluka je konačna, da. Hvala vam puno, doviđenja. Jedan problem manje. Bok, Anđi. Hej, ne, što to radiš? Samo sam ih htjela očistiti. Ne, to se čisti sapunom i vodom, ne krpicom. Sigurna si? Da, jedino tako se čisti. Sestra me to naučila. Da sam sapun, gdje bih bila? Mora da je tamo. Tu je. Budi bez brige, očistit ću ovo za tren oka. U redu. Sapun je tu. I malo vode. Cijelu si je smočila. Ne brini. Prekrasna je, zar ne? To je bila mamina haljina. Sjećaš je se? Malo. Imala sam 5 godina kada je umrla. Da, znam. Tvoj tata mi je rekao. Jedino čega se sjećam, prije nego što bih otišla spavati, pjevala bi mi ovu pjesmu. Imala je tako lijep glas. I znaš li kako pjesma ide? Pa, malo me sram i tati se ne bi svidjelo. Ne mogu. Ne za njega. Za mene. Hajde. Nara, nara, na, nara, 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 na. Što? Jesam li falšala? Ne samo tvoj glas. Vrlo je poseban. Mislim, samo se trebaš otvoriti, pustiti glas. Znaš što? Sve što trebaš je vježba. Kreni na satove. Glas ti je odličan. Nadarena si, imaš talent da... Oprosti, tata, ako si još uvijek ljut zbog toga što sam obukla ovu haljinu... Ne, nije to. Samo mi nije jasno kako je netko ušao Gdje? tamo. U tvoju sobu. Mislila sam da će ti se svidjeti što sam nju obukla. Bila sam u krivu. Ja bih se isto naljutila. Da, malo sam ljut, ali ne želim biti tako strog. Ne na vašem mjestu, na njenom. Netko mi je lagao. Ta haljina je bila pod ključem. Sa svim stvarima vaše žene. Prošlo je 10 minuta od kako si ovdje. Ne znaš ništa o tome o čemu govoriš. Da, istina. Upravo ste. Mrzim laganje. Ali vi lažete Violeti. Slušajte, ja vama nisam dužan objašnjenje. I onako ne bi razumjela. A druga stvar, ne želim da Violeta pjeva. Bio sam dovoljno jasan sa listom pravila. Može se baviti samo muzikom koja je dio nastave. Ili ćeš raditi svoj posao, ili možeš otići. Da, gospodine.